Most our co-chairs and from the Union the Mediterranean Secretariat, I would like to share with you some information about this meeting that will be useful for the conduct of our discussions. For the purpose of this ministerial conference, you have received a folder of documents, including the ministerial declaration, which is at the core of our meeting today. The summaries of the two UFM action plans, respectively on urban development and housing that we have elaborated, as well as a leaflet about the results of a series of joint webinars organized by the UFM and the World Health Organization on the very important topic of urban health. I u Hrvatskoj i nadam se da će ova naša današnja konferencija poručiti dobrim rezultatima i usvajanjem deklaracije. Prije svega želio bih zahvaliti tajništvu Unije za Mediteran koje je Hrvatskoj ponudilo ulogu domaćina ovog važnog političkog skupa. S obzirom da je Hrvatska mediteranska zemlja, a održivi i urbani razvoj i stanovanje dio su šireg raspona nadležnosti ministarstva kojim sam na čelu, iznimna mi je čast što sam kao potpredsjednik Vlade Republike Hrvatske i ministar prostornog uređenja graditeljstva i državne imovine današnji domaćin ovog skupa. Mediteran je prostor susreta triju kontinenta, koljevka starog vijeka, prostor bogate povijesti, čudesne ljepote i velike prirodne, društvene i kulturne raznolikosti. Urbani prostor i planova u okviru projekta Južni Jadran, a od 1970. i projekta Gornji Jadran. Time su postavljeni osnovni kriteriji održivosti te utvrđeni kapaciteti nosivosti jadranskog prostora, hotela, plaža, prometa, rekreacije itd. U tekstu privrženosti Hrvatske mediteranskoj jadranskoj politici zaista veliko zadovoljstvo je ovo da se nakon 6 godina konferencija ministara za urbanizam održala upravo u Hrvatskoj i u Zagrebu. Dobro se sjećam vremena kada je 1995. pokrenut barcelonski proces kao preteča Unije za Mediteran, a i osobno sam bio u Parizu kada je na samitu lansirana ova suradnja između država članica Europske unije i država južnog i istočnog Mediterana. Ovaj okvir političke suradnje izrazito je značajan prije svega za mir, za stabilnost, za ekonomsku suradnju, kulturnu suradnju, prometnu suradnju, ali i prigoda na zajednički način da pokušamo pronaći rješenja za pitanja urbanog razvoja svih nas koje oparkuju obale Mediterana. Hrvatska je, kao što znate, i srednja europska i mediteranska zemlja i podunavska zemlja koja ima 1200 otoka i otočića, ima gotovo 6000 km obalne crte, time imamo treću najdužu obalnu crtu na Sredozemlju i želimo pozicionirati našu zemlju snažno u okviru mediteranske suradnje. Stoga smo i prije 2 godine postali zajedno sa Slovenijom i članica EUMED 7, sad je to EUMED 9, čime dodatno učvršćujemo našu opredjeljenost za jačanje suradnje sa mediteranskim partnerima. Mediteran je kolijevka brojnih civilizacija, jedinstveni prostor razmjene i suradnje između Europe, Azije i Afrike. Ono što nam je zajedničko u ovom trenutku je zajednička pogođenost klimatskim promjenama. Visokom koncentracijom stanovništva na obalnim područjima, kao i otvorenost prema turizmu kao jedno od ključnih industrijskih i gospodarskih grana. Svi smo izloženi i procesu zagađenja mora, kao i neodrživog korištenja prirodnih resursa. Stoga je upravo razvoj održivog urbanizma jedan od ključnih odgovora na ove ugroze i rizike. Održiv urbanizam može značajno pridonijeti dugoročnoj instabilnosti i prosperitetu Sredozemlje, naročito očuvanju okoliša, resursa, kulturne baštine za naše buduće generacije,
a reminder of just how much the shores of the Mediterranean are interlinked, from food and energy security to long-term development, from natural disasters to socio-economic tensions. The challenges cross borders. And we are stronger when we face these challenges together. Union for the Mediterranean stays and plays a central role in promoting stability, sustainable development, and integration of the region. We, in the European Commission, welcome and support this unique platform for dialogue.